Pozdrav svima, dobrodošli na Uradi sam ideje. Danas pravimo novi projekat, a to je maskica. Za danas imam već običnu maskicu za telefon, bijela koža, imam ove dodatke koje ću koristiti, traku, škarice, tkaninu i naravno ljeplo. Stavim tkaninu na stol i sada ću samo da zalijepim. Malo je teže jer ne mogu da idem preko plastičnog dijela. Označit ću tkaninu da znam veličinu koju trebam. Ovdje ću da zalijepim i ovdje uz čitav kraj. Naravno označit ću i dio gdje je kamera da možemo da odrežemo. Pravim 1,5 cm malo duže. Ovdje označim i ovaj dio, ali opet isto. I evo ga, sada možemo da održimo ovaj dio. Ok, ovdje je taj mali dio, ovdje ćemo početi sa ljeplom. Ovo ljeplo se baš brzo suši, tako da ću odmah da savijem ovaj dio. Moram malo da popravim ovaj kraj. I sada odlično ide. Sada ću da uradim dio gdje je kamera. Ponovo označit ću ga. I onda odrežem tako da mogu da zalijepim ove dijelove. Sada možemo da zalijepimo na maskicu. Jedna strana je gotova, sada ćemo uraditi i ovu. Prvo u sredinu, pa dalje. Ovaj dio lijepimo iznutra. Već mi se sviđa, ali definitivno ću da uradim ovdje ovu traku. Mislim da se boja divno slaže. I evo ga, ovdje je maskica. Nadam se da vam se sviđa ovaj rezultat. Ovdje sam ostavila bijeli dio jer mi se sviđa kako se slaže uz tkaninu. I tu je i kamera. Malo ću da popravim taj dio. Napravit ću malo veću prazninu ovdje. I uljepšati ovaj dio tu. Možda imate manju kameru, za svima je malo veća, tako da će mi trebati veća praznina.
Naša sljedeća ideja je, u stvari vidite ova vezica za mobitel. Treba će nam naravno naša maskica. Moja je crna kao što vidite. Imam i ovu traku. Možete koristiti manji konopac što vama odgovara. I onda također imam ovdje set za nakit i imam ovaj mali prsten i naravno treba nam upaljač. Kao što vidite imam i ovaj konac za ribolov i naravno iglicu. Pa počnimo. Prvo ćemo da prođemo kroz maskicu kao što vidite, to jeste kraj. Malo je teže, tako da ću ja da koristim obični pin. Naravno zavisi sve od maskice. I sada kroz našu iglu. I skratit ću ovaj konac. Nadam se da vidite. I sad ide naš prvi dio, ovaj prsten. Pri kraju naravno, sa vanjske strane. I napravim nekoliko čvoreva. I sada ide ovaj dio. Budite sigurni da se u stvari ovi prstenovi slažu s veličinom. Ja sam ovaj svoj skratila ovdje, ovu traku i sada ću koristiti upaljač kako bi ostalo zajedno. Brzo se hladi, tako da možete oblikovati. Ali i dalje budite oprezni. Sada poravnajte kraj i početak ovako. I presavijemo donji dio. Pa nazad i preko. I okolo, pa kroz ovu prazninu. I vidite kako sada izgleda. Ovako možete da napravite vlastitu veličinu. I sada ću vam pokazati kako i na ovoj strani. Ponovo kroz i
povučemo. I sada možete fino da varirate. Ovo je divan trik i mislim da će vam ovo baš koristiti. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, lajkajte ovaj video, pretplatite se na naš kanal i ostanite u toku sa novim videima. Naravno, podijelite sa prijateljima i vidimo se u sljedećem videu. Do tada želim vam divan dan. Ćao!